Oduvijek sam ulagao 110% u SF žanr. Živio sam u uvjerenju da jučerašnje praznovjerje može postati znanstvena stvarnost današnjice. Iako su to bila uvjerenja lika iz horror filma, koje mi roditelji nisu dali da gledam, uspijao sam naći zadovoljstvo u dječjim filmovima. Takvo razmišljanje moje nekadašnje praznovjerje znao pretvoriti u trenutno razočaranje. Ponekad su mi roditelji govorili da moji interesi loše utječu na moje snalaženje u okolini. Razloge njihovim glupim izjavama nisam uspio otkriti. No nisam ja kriv što su interesi mojih vršnjaka nekad bili previše geji. Ili pak nimalo zabavni. Ponekad sam se osjećao kao velsom nevidljivi čovjek, iako to nisam. Zato se svaki put moje raspoloženje podigne u world u brzinu kada sam među ovim ljudima.